Best for Soil, solarizacija, praktične informacije. Hola, me llamo Miguel y trabajo. Pozdrav, moje ime je Miguel i radim u Almeriji na jugu Španjolske. Ovdje se često koristi solarizacija, a u ovom video zapisu Best for Soil naučit ćete kako i pod kojim uvjetima ta metoda funkcionira. Solarizacija tla je metoda dezinfekcije tla za kontrolu i suzbijanje bolesti. Kao takva, njen je cilj smanjiti inokulaciju patogena u tlu prije sadnje. Konačni cilj je postizanje ekonomskog smanjenja bolesti barem jednu sezonu. Solarizacija tla uključuje prekrivanje tla koje je bilo dovoljno navlaženo prozirnim i tankim polietilenom ili specifičnim plastičnim filmom tijekom minimalno 4 tjedna u godini i za vrijeme najviših temperatura i sunčevih zračenja. Ti su uvjeti od vitalnog značaja za uspješnu solarizaciju i stoga ova tehnika nije korisna za sve regije u Europi. Solarizacija može dobro djelovati u područjima s mediteranskom klimom, što znači sunčana i vruća ljeta, a razdoblje od lipnja do kolovoza je najbolje razdoblje za dobru solarizaciju. Interes za solarizaciju započeo je kad su uzgajivači i drugi stručnjaci primijetili da plastikom pokrivena tla dosežu veće temperature od nepokrivenih. Pitali su se može li ovo povećanje temperature biti dovoljno za kontrolu patogena koji postoje u tlu, posebno na intenzivno obrađenim tlima. S tim ciljem stvoreni su uvjeti bliski pasterizaciji i sušivanjem gornjih slojeva tla i zagrijavanjem sunčevim zračenjem. Temperaturna razina postignuta na sunčanim tlima u mediteranskim područjima tijekom ljeta može biti smrtonosna za većinu biljnih patogenih nematoda i gljivica. Visoke temperature iznad 45 stupnjeva Celzijusa obično se dobivaju na dubini od 20 cm, gdje i živi većina patogena. Tako ova metoda može smanjiti toplinskom inaktivacijom patogena razinu inokuluma u tlima. Toplinski smrtonosni učinak solarizacije može se kombinirati s organskim izmjenama. To se naziva biosolarizacijom te ona podrazumijeva dodavanje organske tvari u tlo prije dodavanja vode i prekrivanja plastikom. Biosolarizacija kombinira blagodati solarizacije s onima koja se pripisuju razgradnji organske tvari, što znači proizvodnju biokompozicija smrtonosnih za patogene, porast nepatogenih mikrobnih zajednica i druga poboljšanja vezana za zdravlje tla i gnojidbu. Prednosti solarizacije su veće ako se kombiniraju s organskim izmjenama. Kao izvori organske tvari mogu se koristiti životinjsko gnojivo, zelena gnojidba, ostaci usjeva ili biofumigantni usjevi. Postoji mnogo primjera učinkovite kontrole patogena koji se prenose u tlu pomoću biosolarizacije i solarizacije. Nematode i gljivice dovoljno su proučavane u laboratorijskim i terenskim ispitivanjima. Neki primjeri su patogeni fusarium od karamfila, dinje, rajčice ili krastavca, Phytophthora capsici i Phytophthora parasitica, Meloidogyne incognita, Meloidogyne javanica, Verticillium dalie, Rhizoctonia solani, Pyrenoheta lycopersici ili Pratylenhus tornei.